Lijepan pozdrav poštovani gledatelji na početku još jednog izdanja emisije Sva lica Vinkovaca. U idućih 30 minuta svakako ostanite s nama. Vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić posjetom mjesnom odboru Mala Bosna nastavio je seriju javnih tribina po vinkovačkim mjesnim odborima. Žitelji mjesnog odbora Mala Bosna bili su aktivni sudionici ovoga događaja na kojem su imali prigodu pohvaliti, pokuditi, predložiti ili pak ukazati na kakvu poteškoću u svakodnevnom životu. Tempo i dinamika rješavanja postojećih problema ovisit će ponajprije o stanju u gradskoj blagajni. Tribine poput ove u mjesnom odboru Mala Bosna zamišljene su kao susreti gradonačelnika s građanima na kojima bi u izravnom kontaktu doznao i spoznao nešto više o problemima s kojima se oni suočavaju u svakodnevnom životu. Da, takav način komunikacije podržavam i to bi se nažalost trebalo dešavati češće. Da građani iznesu svoje probleme i probleme koje tište u mjestu življenja, u kvartu kako god. Turneja vinkovačkog gradonačelnika po gradskim mjesnim odborima bliži se kraju. Nakon mjesnog odbora Mala Bosna na programu su još tri tribine. Mislim da smo stvarno dobru stvar odradili, da smo dobili jako dobre informacije kako u stvari iskreirati sljedeći proračun. Dobili smo puno onih malih stvari koje danas tište građane koje trebamo riješiti u sljedećoj godini. Žitelji mjesnog odbora Mala Bosna aktivno su sudjelovali na tribini na kojoj su imali prigodu pohvaliti, pokuditi, predložiti, ukazati na poteškoću u svakodnevici. Ja vodim konjički klub Eohipus u Vinkovcima, odnosno ovdje u Maloj Bosni, i prilazni put nam je veliki problem, jer evo, djeca sa posebnim potrebama nažalost moraju ići po neasfaltiranom putu, što nije dobro za njihovo zdravlje, tako da nam je to najveći problem. Naglašeni su ovom prigodom i neki problemi vezani uz cestovnu infrastrukturu, odnosno signalizaciju prometa. Nije to nešto ni prezahtjevno ni financijski, ali je zlata vrijedno, jer mi možda nekada ne vidimo ono drvo, šume ili obratno. Jednostavno, na ovaj najbolji način, direktno sa građanima, doći do svih potrebnih informacija. Dakle, gradonačelnik je iz prve ruke mogao saznati sve potrebne informacije i probleme žitelja ovog mjesnog odbora s rubnog dijela grada. Tempo i dinamika njihova rješavanja ovisit će ponajprije o stanju gradske blagajne, no ovakve tribine u svakom će slučaju pridonijeti djelotvornijem radu gradske uprave. Turneja obilazaka po vinkovačkim mjesnim odborima pod nazivom Zajedno za bolje sutra približila se kraju. Ekipa naše televizije nazočila je tribini upriličenoj u Velikoj gradskoj vijećnici, a na kojoj su pitanja, prijedloge i sugestije mogli postaviti i građani mjesnog odbora Lapovci. Po prvi puta u Vinkovcima građani svih 12 mjesnih odbora na koje je razdijeljen grad imaju mogućnost na izravan način razgovarati s gradonačelnikom. Očekivano, ovakvom komunikacijom gradske uprave građani su zadovoljni. Pa dobro je da se održavaju takvi sastanci, skupovi. Izuzetno sam zadovoljan. Ovoga vidim da ne samo naš temeljni ogranak, nego u svim mjesnim odborima da se radi, ipak se nešto radi u ovom gradu. Pa izuzetno nam je važno, jer i nas se konačno nešto pita. Drago mi je što je otvoren, što znači komunikativan, što nam je pružio ovu priliku da ovdje dođemo i da zajedno probamo, znači, riješiti probleme koji nas muče. Na tribini s gradonačelnikom stanovnici s područja mjesnog odbora Lapovci imali su priliku postaviti sva pitanja koja ih zanimaju, iznijeti probleme vezane uz njihov mjesni odbor i grad, ali i sugestije vezane uz razvoj grada. Trenutno mislim da bi Lapovcima dobro došlo malo više koševa, malo više klupa za građane, i tamo bi trebalo srediti vrtove. Ima dosta zapuštenog zemljišta koje bi trebalo preurediti u vrtove i dati mogućnost građanima da se rekreiraju i nešto pridonesu i sebi i gradu. Dobro bi došla obnova svih staza, a osobito biciklističkih staza, što je, čini mi se, i u programu na iduću godinu, da će se aglomeracijom kompletne vodovodne, odnosno kanalizacijske mreže i vodovodne i kanalizacijske mreže početi realizirati. U sklopu programa Zajedno za bolje sutra gradonačelnik Ivan Bosančić sa svojim suradnicima u izravnoj komunikaciji s građanima, osim što doznaje više o njihovim problemima, na ovaj način neke manje probleme rješava i u vrlo kratkom roku.
Drugačije je kad to čujemo direktno na terenu od samih građana i neke stvari se i promptnije i brže odrade, do nekih se saznanja dođe, bolja obaviještenost ljudi koji pokupaju informaciju na tim tribinama, tako da mislim općenito da su ove tribine vrlo pohvalne. Neke probleme rješavamo odmah jer su to neke sitnice koje možemo odmah riješiti, za neke probleme naravno nismo znali, ali naravno kako ljudi što kažu, tako to se ide rješavati. Neke stvari ćemo riješiti ove godine, neke na godinu, neke stvari će se rješavati kroz dogledno vrijeme i to za sad je, odaziv je stvarno dobar i građani su izuzetno zadovoljni ovim tribinama. Da, evo, nakon što uveće imamo sastanak da sutradan odmah naši pročelnici dobiju zadatak obići taj slučaj za koji smo čuli i pokušaju ga odmah riješiti. Veliki dio se odmah može i riješiti u tom dijelu. Nova praksa obilaska mjesnih odbora uoči usvajanja novog proračuna za iduću godinu neće pomoći samo građanima, nego uvelike i gradskoj upravi u određivanju prioriteta neophodnih za razvoj grada. Na neki način slažemo tu sliku kompletno u našem cijelom gradu. Šta je to što naši građani smatraju prioritetno i što ćemo mi kao takve moći ugraditi u sljedeći proračun, a nešto što ne budemo mogli ostvariti u idućoj godini, probat ćemo to u svakom slučaju, ukoliko se uklapa u sve naše planove, ostvariti i u sljedećih 2-3 godine, evo do kraja našeg mandata. Izaslanstvo gradske uprave nastavlja s obilaskom gradskih mjesnih odbora. Poručuju, ako imate pitanja ili želite predložiti nešto na dobrobit svoje kvarta ili grada, nemojte propustiti najavljene tribine. Kraju je priveden dugo iščekivani projekt izgradnje biciklističke staze u dužini od 1200 metara na ruti Kunjevci-Sopot. Riječ je o biciklističkoj stazi koja će spajati grad Vinkovce i obližnju općinu Andrijaševci, koja je svoj dio rute biciklističke staze izgradila još prije 2 godine. Na biciklističku stazu tako je postavljen završni sloj asfalta, a uskoro se očekuje i uređenje popratnih sadržaja u stazu. Zaljubljenici u bicikliranje napokon će doći na svoje. Veliki projekt izgradnje biciklističke staze od Vinkovaca do Andrijaševaca, čiji je prvi dio od naselja Rokovci do šume Kunjevci izgrađen još prije 2 godine, konačno je priveden kraju, asfaltiranjem drugog dijela staze od Kunjevaca do Sopota. Mislim da je ovo bio dobar projekt i evo, nadovezali smo se na općinu koja je to napravila i prije. U budućnosti planiramo također da to bude nekako jednolično i da dovedemo u stanje tu istu našu stazu da bude istog ovakvog oblika sa svom onom opremom koja je danas na njihovoj strani. Uređenjem, opremanjem i obilježavanjem nove dionice od 1200 metara radovi će ubrzo biti u potpunosti završeni. Na radost korisnika koji su ovako spajanje Vinkovaca i Rokovaca, odnosno općine Andrijaševci, nestrpljivo čekali. Osim toga, bitno je napomenuti da su ovdje ljudi dobili jednu prometnu komunikaciju, sigurnu u prometu, da su dobili komunikaciju koje mogu doći do obližnjeg ugostiteljskog objekta, do arheoloških lokaliteta kao što su Sopot i Rokovačka zidina, isto tako do Vrapca, dakle zračne luke i do same općine Andrijaševci. Da ova staza doprinosi poboljšanju života obaju susjednih mjesta, slažu se svi planirajući daljnje zajedničke ciljeve u svrhu poboljšanja i unapređenja komunikacije za dobrobit zajednice. Sretan sam i iz razloga što sam sa gradonačelnikom dogovorio da ovo nije kraj, nego da će staza dobiti popratne sadržaje, pa ajmo reći u okviru nekih projekata, u okviru fondova, kad raspišu natječaj, nadamo se i osvjetljenju ove biciklističke staze, a isto tako i njenom dolasku do same zaobilaznice. Dobar početak zajedničkih projekata spajanja, jer mi smo jedan prostor, funkcioniramo zajedno i ovo je evo, najbolja poruka svim našim građanima da na jedan lijepi zajednički način možemo doprinijeti ugodnijem životu. 900 tisuća kuna vrijedan projekt financiran iz proračuna grada Vinkovaca koji obuhvaća dionice staze uz rijeku Bosu preko Sopota pa sve do Kunjevaca. Vrijedan je svake uložene kune, istaknuo je Bosančić. Dobio se jedan lijepi potez do same općine da evo, ljudi mogu kažem, jedno duže vrijeme boraviti u prirodi, jer ko krene u šetnju ovom stazom imat će što raditi cijelo popodne.
Na Vinkovačkom gradskom groblju završena je izgradnja ograde koja je dugih 8 godina rađena u etapama. U okviru plana uređenja prilaza groblju i novih staza za pješake planirani su i dodatni radovi na sigurnosti, ali i sprječavanju vandalizma na samom groblju. Završna etapa postavljanja ograde na gradskom groblju Vinkovci završena je postavljanjem kovane ograde za pješački ulaz s dijela grada koji Vinkovčani znaju kao Krnjaš. Mislimo da i zbog samih susjeda i zbog svih da je ovo jedan dobar potez. Gotovo preko 500 metara ograde smo napravili gdje će evo, s ove strane od Krnjaša biti pješački ulaz, gdje ćemo još također u budućnosti napraviti stazu tako da se može evo, na jedan lijepi, kulturan i normalan način ući. Tvrtka GTG Vinkovci uz pomoć grada ovaj puta uspješno okončala izgradnju ograde, započetu prije 8 godina. S time da smo svake godine, s obzirom kolike su nam financijska sredstva, tako smo i gradili ogradu, no međutim ostali smo na nekih 580 metara koje su nam ostali za završnu fazu. Tu nam je uskočio jako puno grad i ovim putem se zahvaljujem gradonačelniku gospodinu Ivanu Bosančiću koji nam je omogućio da ovih 580 metara završimo plus ove dvije kapije i sad se evo možemo pohvaliti da imamo zatvoreno groblje napokon nakon svih ovih godina. U okviru plana uređenja prilaza groblju i novih staza za pješake planirani su i dodatni radovi na sigurnosti i sprječavanju vandalizma na samom groblju. Tako da bi dali po svim ulazima staviti video nadzor tako da imamo jedno moderno groblje kako i pristaje grad u Vinkovcima. Gradonačelnik Bosančić ovom se prilikom pak osvrnuo i na sutrašnji blagdan svih svetih, pozvavši sve građane da sutra na blagdan svih svetih koriste javni prijevoz koji će biti besplatan, te na taj način izbjegnu stvaranje prevelike gužve u prometu. Lijepo je vrijeme, izađemo malo van, prošetajmo se, obavimo sve ono što inače obavljamo za svi svete, a na ovaj način ćemo osigurati da se svi ugodnije osjećamo jer neće biti gužve s automobilima, bit ćemo svi sigurniji u prometu, a sve skupa je besplatno i neće prouzročiti nikakve troškove građanima. U Vinkovačkoj gradskoj vijećnici upriličen je drugi prijam za roditelje novorođene djece u aktualnoj kalendarskoj godini. Tom prigodom vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić uručio je roditeljima novčanu naknadu koja je od prošloga lipnja udvostručena s 1000 na 2000 kuna. To je samo jedna od mjera za koju je iz gradskog proračuna za ovu godinu izdvojeno 650.000 kuna, kojom grad Vinkovci nastoji pomoći roditeljima u podizanju djece. Iz grada poručuju kako su svjesni činjenice da visina iznosa nije dostatna za sve dječje potrebe, ali i to da će na daljnjem povećanju iznosa raditi i u budućnosti. Topli stisak ruke, ruža crvena i kuverta s 2000 kuna za roditelje 50-ak novorođenih Vinkovčana. Riječ je naime o još jednoj dodjeli novčanih naknada roditeljima novorođenih beba upriličenoj u prepunoj Vinkovačkoj gradskoj vijećnici. Pomoći nam dosta da kupimo te nekakve dječje potrepštine koje još nismo i kako je sam gradonačelnik napomenuo, ide i Sveti Nikola pa ćemo malo i razveseliti dijete nekakvim igračkama. Rekli ste prvo dijete? Da, prvo dijete, ali ne i posljednje. Šimun Petar nije prvo nego četvrto dijete u obitelji Obad. Jesu li ponosni roditelji iza trećega sina stavili točku ili zarez? Pa ne znamo još to. Nećemo sad još o tome. Još smo mladi pa ćemo vidjeti. Bitno da se naš mali, doskora dvomjesečni sugrađanin s dva imena lijepo razvija. Baš sve je u redu. A u redu je ova gesta gradskog poglavarstva. Tako je. Svakako. Troškovi su veliki, znamo što ćete utrošiti. A pa, kad je malo dijete, od pelena do maramica, do kućnih potrepština, do svega, mislim svi koji imamo malu djecu znamo da su troškovi veliki i svaka kuna nam dobro dođe. Lijepo je danas vidjeti gradsku vijećnicu kada je prepuna beba. Danas smo evo, 55 beba novih nagradili, to jest njihove roditelje, kroz ovu jednu malu skromnu pomoć od 2000 kuna gdje će oni onim prvim danima nekako one troškove koje svi skupa imaju pokušati ajmo reći namiriti kroz to. Znamo da nije previše, ali nadamo se da će im pomoći. Neće sasvim sigurno odmoći ni ostale mjere koje poduzimaju gradski oci kao pomoć djeci i njihovim roditeljima kroz sufinanciranje školskih udžbenika, obnovu vrtića i izgradnju dječjih igrališta. Sve su to mjere kojima se nastoji popraviti demografska slika Vinkovaca. I vidim da baš grad ulaže u,
u djecu, kako je gradonačelnik rekao, i u igrališta i ovu pomoć je povećao sa 1000 na 2000 kuna. A do godine možda i još poneka kuna više u ovu svrhu za ovu mjeru. Evo, još uvijek slažemo proračun. Vidjet ćemo naravno kroz projekciju kako će to sve skupa izgledati, ali u budućnosti, da li ove ili sljedeće godine, sigurno planiramo ići još sa nekakvim povećanjem. Ove godine iz gradskog je proračuna za ovu namjenu do sad izdvojeno oko pola milijuna kuna, uz napomenu da današnje druženje vinkovačkog gradonačelnika s najmlađim sugrađanima gotovo sigurno i nije posljednje ovogodišnje. U Vinkovačkoj gradskoj vijećnici potpisan je sporazum o provedbi programa Pomoćnici za djecu s teškoćama u razvoju u Dječjem vrtiću Vinkovci za tekuću pedagošku godinu. Sporazum su potpisali čelnici grada Dječjeg vrtića Vinkovci i Udruge za osobe s invaliditetom Bubamara. Tako je po prvi puta djeci s teškoćama u razvoju osigurana prijeko potrebna pomoć tijekom boravka u vrtićima. Dugogodišnji problem na čijem rješavanju su zajednički radili roditelji djece s posebnim potrebama, Udruga Bubamara i Dječji vrtić. Grad Vinkovci je riješio na najbolji mogući način, odobrivši financiranje gradskim sredstvima rad 4 asistenata za pomoć djeci s teškoćama u razvoju za vrijeme boravka u vrtiću. Potvrđeno je to i sklapanjem sporazuma o provedbi programa pomoćnika djeci s teškoćama u razvoju. Mnogi gradovi, mnoge općine u Hrvatskoj ovaj problem guraju pod tepih, a ono što je vrlo zanimljivo, to je i što bih ja posebno istaknuo, da ovoga puta čak nismo se stigli niti obratiti gradu za pomoć, već je grad sam zatražio partnerski odnos u rješavanju ovog problema. Nadamo se da će to biti dovoljno, da ćemo riješiti problem koji u ovom trenutku objektivno postoji. Po prvi puta djeci s teškoćama u razvoju bit će omogućen rad i boravak u Dječjem vrtiću Vinkovci uz 4 asistenta. Uz pomoćnike će zasigurno bolje i brže napredovati te se lakše integrirati u društvo. Mi smo evo spremno zakoračili u ovo bez obzira na uvjete koje posjedujemo. Asistenti će tu velike doprinijeti. Stavili smo na raspolaganje svoje prostore, svoje materijale koje imamo, odgajateljice koje će biti na usluzi asistentima što god im zatreba. Ja se nadam da ćemo uspjeti ovu godinu, predviđenu godinu sa asistentima pregurati onako kako bi to bilo dobro za roditelje, za djecu prije svega, a jednako tako i za radne ljude koji obavljaju taj zahtjevan posao. Nažalost, u Republici Hrvatskoj trenutno je najveći problem pronaći sredstva za financiranje pomoćnika za predškolsku djecu s teškoćama u razvoju, budući da je to prepušteno lokalnoj samoupravi i lokalnim zajednicama. No iz Vinkovačke gradske uprave kažu, ovdje su problem prepoznali i odmah reagirali. Usvajanjem ovakvog programa, a na tome neće stati. Naravno, ovaj program je početak rješavanja, stoga još u budućnosti očekujemo i sugestije i roditelja, i naravno samih odgajateljica u vrtiću, gdje se to može još i modificirati, te naravno na korist djeci privest onakvoj namjeni kakva je u stvari najbolja. U Vinkovcima je izgrađeno prvo dječje igralište prilagođeno djeci s teškoćama u razvoju. U okviru projekta Zajedno u igri, grad Vinkovci je u suradnji s Agencijom za investicije i razvoj grada Vinkovaca realizirao izgradnju dječjeg igrališta u ulici Ante Starčevića. Projekt vrijedan 600.000 kuna financiran je iz fondova Europske unije. Mali su Vinkovčani prvi puta u svom gradu uživali na novom dječjem igralištu s gumenom takozvanom antistres podlogom. Projekt izgradnje ovog dječjeg igrališta vrijedan 600.000 kuna realizirao je grad Vinkovci u suradnji s agencijom VIA. Sredstva su u cijelosti povučena iz fondova Europske unije. Evo, uspješno smo u realizaciji tog projekta, znači ovdje možemo još očekivati postavljanje ograde od strane parkirališta da spriječimo istrcavanje djece među automobile, zatim postavljanje klupa i urbanih sadržaja, znači klupa, stolova za sjedenje i kanta za smeće, i stavit ćemo također i video nadzor zbog sve češćeg uništavanja gradske imovine.
Ovako igralište prilagođeno djeci s posebnim potrebama nije i jedino koje grad Vinkovci planira izgraditi u narednih 60-ak dana. Nova dječja igrališta, njih ukupno 5, financirat će se isključivo iz gradskog proračuna, a vrijednost tog projekta iznosit će više od 700.000 kuna, najavio je Šandrk. Nova igrališta idu u centru, znači kod doma izviđača, ide jedno igralište u Zagrebački blok, jedno igralište ide u Radićev blok, jedno igralište ide u Malu Bosnu i jedno igralište ide u Novo Selo. Da su gradske vlasti prepoznale potrebu i djece i roditelja, govori činjenica da imaju i dugoročne planove za uređenje gradskih prostora za djecu, ne samo za naredno razdoblje od 60 dana, nego i za cijelu sljedeću godinu, poručeno je. Koja će biti manja, ali će također imati ovako lijepu opremu gdje bi evo i određene i rubne dijelove grada pokrili, a u sljedećoj godini još 5, tako da bi svaki mjesni odbor dobio jedno lijepo dječje igralište koje će biti evo adekvatno današnjim potrebama. Kada vidimo svu ovu djecu koja su danas ovdje i koja su već ovih 2-3 dana, onda vidimo da je ovo bila stvarno potreba koja se evo pokazala najboljom mogućom investicijom. Osim izgradnje novih igrališta u planu je, kako je najavljeno, i obnova starih i dotrajalih dječjih igrališta u Vinkovcima, a njih je ukupno 44. Prvi glas iz etera Radio Vinkovaca čuo se 1958. godine. Već 60 godina Radio Vinkovci neprekidno djeluje i emitira radijski program za slušatelje s područja grada Vinkovaca, ali i šire. Početkom ove godine radiju se dala posebna pozornost. Osluškujući mišljenja i kritike slušatelja, Radio Vinkovci danas je doživio potpuni zaokret u radu. Urbanim pristupom postao je radio za širu populaciju. U povodu jubilarnog 60. rođendana medijska tvrtka Novosti, pod kojom je i Radio Vinkovci, predstavila je novi logo. U nastavku donosimo razgovor s voditeljima Radio Vinkovaca. Rođendansko je slavlje već nekoliko dana ovdje na Radio Vinkovcima. Došli smo u posjet našim dragim kolegama, novinarima, voditeljima, urednicima koji će nam zapravo predstaviti svoju putanju rada i djelovanja. Budući da su proslavili 60. rođendan, Radio Vinkovci postoje od 1958. godine i od tada neprekidno kontinuirano emitiraju svoj radijski program. Milan Lazarević je s nama. Dobar dan. Dobar dan. Da, informacija je točna. Prvi puta se u eteru začuo glas voditelja Radio Vinkovaca 5. studenog 1958. godine. Od tada je prošlo 60 godina, kao što ste rekli, i sada smo tu gdje jesmo. I dalje smo u istom objektu. Što se toga tiče, nije se puno toga promijenilo, no sama programska schema i vizualni identitet radija je u potpunosti rebrendiran. Niz godina smo onako naučeni. Radio Vinkovci, ono što su nudili, to je bilo dobra tamburaška kvalitetna glazba, radio koji se pali čim se ujutro probudimo. Međutim, malo nam danas tamburaške glazbe nedostaje, barem nam tako kažu naši sugrađani, ali dogodio se rebranding. Pa sad reći da nedostaje tamburaške glazbe je dosta, kako bih rekao, osoban nekakav sud i mislim da je pretjerivanje. Mi smo zadržali tamburašku glazbu u eteru Radio Vinkovaca. Svake nedjelje u 11 sati ide emisija 100% slavonsko. Ali jednostavno zbog zakona tržišta, zbog komercijalizacije, zbog želje da proširimo slušateljski krug koji se tamburaškom glazbom relativno smanji u Vinkovcima. Vinkovci jesu tamburaški grad i mi to zadržavamo i dalje u našem programu, ali moramo misliti i na generacije koje dolaze. Znači, ako ljudi žele, traže glazbu koja se sluša svugdje u svijetu i koju emitiraju druge radijske stanice u cijeloj Hrvatskoj, ne vidim zašto bismo mi bili izuzetak. Tim prije pošto je s tim došli su i novi džinglovi, došla je dinamika, došli su novi ljudi. Možemo malo gledateljima ovako reći, mi se trenutno sad nalazimo u eteru. Mi smo u eteru, da. Mi smo u eteru, u glavnoj režiji Radio Vinkovaca, koji izgleda potpuno drugačije od onoga kakav je bio prije koliko, 2 mjeseca.
Prije dva mjeseca, stara verzija, danas ovo novo. Stara verzija, nova da. Nova režija, digitalna. Potpuno, nije digitalizirana, nažalost ovoga tehnika je ista, ali se promijenio vizualni identitet i pultovi su namjenski prilagođeni programu i voditeljima. Koliko voditelja kola ovdje svakoga dana u svojoj šifri? Svakog dana ovdje su tri stalna voditelja, to su Siki, kolega Josip Džijan, Dario Lamuc i moja malenkost, s tim što u taj program uleće dosta često Mirjam Jukić, kolege iz redakcije Vinkovačkog lista, Željko Komljenović, Franjo Sorčić i Aneta Psihistal. Koliko ste vi dugo na radiju? Ja sam na radiju, na radio Vinkovcima sam od trećeg mjeseca ove godine, ali radio je moja stara ljubav, svi ljudi koji znaju nešto o radiju u Vinkovcima, sjećaju me se još kao jednog od osnivača Radio Nule. Radili smo svojevremeno i jednu jako dobru emisiju na Radio VFM-u, Zbilja znanosti Bespuća i Zlatni kotlić Pobosutlja. I sad sam evo zatvorio taj krug. Mm-hmm. Od trećeg mjeseca, koje emisije vodite? Evo, čime uveseljavate se u vašem slučaju? Vodim dnevni program. Vodim Nismo više tako mladi i kako se zove All Time Hits. To su All Time Hits i Nismo više tako mladi su emisije koje zapravo pokrivaju nekakvu glazbu, klasični rock and roll, klasični rock, dok je za modernu glazbu zadužen kolega Siki i Lamut. Hvala vam lijepa, idem do kolege Sikija. Evo, tu je on. Tu je on, da, tu je, spreman je, jako nam je blizu. Josipe, dobar ti dan, dobrodošao u naš dobar program. Hvala puno. Evo, odmah pitanje za tebe, koliko si ti dugo ovdje u ovom vrućem stolcu? Hot share, pa evo u drugom mjesecu prošle godine, to jest ove godine. Mm-hmm. Tako da ću u drugom mjesecu biti puna godina dana. Tvoj zadatak na Radio Vinkovcima je? Biti zanimljiv. Dobro, radijski voditelj mora jako puno pričati, ali opet ne možeš blebetati makar što, jel? Ponajviše do produkcijskog dijela je, ajmo reći, do reklamnih dijelova, do ne znam, takvih nekih džinglova, traženje nove glazbe, ajmo reći, urbane glazbe, eto, ponajviše, ne znam, to je to. Čuli smo, evo, postoji jedna emisija koju ti vodiš, a to je? Je. To je naša stvar, emisija o hip-hop glazbi, repu i slobodno sjedite. Hvala, evo, dovezli su stolac. Znači, to je emisija o nekoj, ajmo reći, hip-hop kulturi, ponajviše gdje vrtimo za starije stvari, klasike, do ovih novih stvari. Ok, uz našu stvar imamo tu i Studio 90.2. To je emisija o nekoj disco glazbi i tako, ajmo reći, te neke sorte. Dok subotom imamo subotiranje od 22 sata, to vam je emisija elektronske glazbe za sve ljubitelje i oni koji će to tek postati. Je li teško biti radijski voditelj? Pa nekad da, nekad ne. Zavisi kako vam je dan, barem meni. Donekle da, morate biti smisleni što ćete reći, baš kao što ste rekli, ne možeš ono, doći sad i ono, blebeta gluposti cijela, moraš se pripremiti neku strukturu, nešto, kopat po netu neke dnevne informacije od tog dnevnog programa i cijelokupne šihte, mora biti smisleno. Jesi li se snašao u ovoj novoj režiji, ovom novom studiju? Pa da, lijepa je. Lijepa je. jesam. Aha, a osim što je lijepa, još nešto o njoj, malo još koji putet nabaciti. Pa evo, funkcionalno previše, da. Imamo naravno i novi program, Jazzler, stvarno to je, ajmo po meni reći, neki napredak, jer stvarno stari Fireplay koji smo imali je onako, o tom potom, ajmo reći, ovo je za klasu puno veće i bolje. Naravno, tu nam je mala jedna ovako, nazvo bi, neki promak, to je ovaj malo veliki mikser kao što vidite, ono malo onako zauzima podosta prostora, to bi sve bilo efikasnije i još puno ljepše i tu neku točku na i bi dobilo kad bi imali neki mali mikserčić, ali tu smo gdje smo, radimo s čim imamo, tako da. Ocjena tvog rada u ovih koliko, 8-9 mjeseci na Radio Vinkovcima? Pa on, prođica. Trica, mada, ok, bit ću i bolje, ja se nadam. Dečki, hvala vam lijepa. Dečki, momci, gospodo, smijete vi doći meni malo bliže? Hranitelji obitelji. Da. Baš tako, sretan vam rođendan, hvala 60 lijepo. Godina. Kasnite jedan dan, jučer je bio ovdje, ipak bilo je zanimljivije. Mm-hmm. Da, mali sad, evo. Bilo je torte. Ostali smo. Bilo je torte, mislim da je ovoga čak i ostalo nešto, mm-hmm. Provjerit ćemo. Koja torta? Voćna. Jedna voćna, jedna čokoladna. Mm-hmm. Ne znate nas? Ne, nije ledeni vjetar, to sam siguran.
A čukalo da tu nema potrebe. Ali na godinu nas obavezno morate zvati na 61. Da, na te okrugle rođendane može. Nije okrugle, uopće može. Nije problem. Onda ćemo mi to lijepo proslaviti. Apsolutno. 90,2 MHz i dalje u automobilima, u kuhinji, u dnevnom boravku. Da, jedna od stvari ovoga koju smo možda preskočili, a nije zgoreg napomenuti, da se trenutno radio zapravo najviše sluša u autu. Da. Jer ljudi dok dođu s jednog odredišta na drugo, od točke A do točke B, nešto ih mora ipak zabavljati, budući znamo kakav je promet, ne samo u Vinkovcima, nego i u drugim urbanim središtima. I tu smo zapravo jako prisutni, također i u nekakvim otvorenim javnim prostorima, kafićima, još uvijek ne sve, ne onako kako želimo, ali cijelo vrijeme imamo putanju prema gore. Bravo, svaka čast. Puno uspjeha i to je ono što vam želimo za vaš jubilarni 60. Ja doćemo mi na jubilarni 61. 90,2 MHz Radio Vinkovci. Slušajte dalje naše kolege, a naravno i dalje ostanite uz program Plave Vinkovačke. Pa pa. Pa pa. Hrvoje smo trebali. Hvala vam što ste i ovoga puta bili s nama. Gledamo se ponovno za tjedan dana. Do tada, doviđenja.